gnijezdo je ljepote tvoje, primi nas u dom tvoj. Tako je ruka nekog koji je ovdje dolazio i na turskom jeziku zapisala prije toliko vjekova. Ne zna se da li je on bio hrišćanin ili je bio musliman. Na turskom jeziku je zapisano, ali očevidno ko je daje, on je bio potresen ljepotom ove Božje svetinje koja ovdje traje 1000 godina. Od 10. vijeka ovdje postoji hram posvećen Presvetoj Djevi i onda kasnije kroz vjekove, naročito za vrijeme kralja Milutina, je on ukrašen ovom ljepotom koja se dotiče i našega srca, a koja se dotakla i srca mnogih, čitavih pokoljenja kroz vjekove. Bogorodica Ljeviška, tu je i ona čuvena njena freska, ikona njena, gdje ona hrani, Presveta Djeva, hrani sina svoga iz korpe sa hljebom. I ne samo što njega hrani, sina svoga, nego svu svoju djecu. Evo već 10 vjekova ona hrani kroz ovaj divni, čudesni hram, kroz svjedočenje najljepšeg rođenog između sinovima ljudskim, sina njenoga, kroz svjedočenje njene ljepote njene celomudrenosti. Svjedoči, dakle, Presveta Djeva bez prekida, pa eto i u vremenima kada je trebala ova ljepota spoljašnja njena da bude uništena, ona se dotakla oka nekoga od tih koji su dali ovdje kreći ili šta su radili, kad su je pretvarali u džamiju, i tako je sačuvana ta ljepota njena, sačuvana je evo do našega vremena i ovo naše vrijeme ponovo je demonska sila pokušala da razori ovu ljepotovu svetinju. Ona je bila zapaljena u vrijeme ovog nesrećnoga rata koji je ovdje trajao. Međutim, očevidno da ono što je Božje, ta Božja ljepota, Gospod se zacari, u ljepotu se obuče. Ovaj grad ima posebni blagoslov Božji. Među mnogim zemaljskim gradovima izuzetni blagoslov. Onog trenutka kada bi, ne daj Bože, neće se to dogoditi, kada bi se našla neka satanska ruka da razori, da oskrnavi ovu ljepotu, garantovano da bi ovo postao prokleti grad. I oni ljudi koji u njemu žive, prokleti ljudi i prokleti narod, kada bi ovu ljepotu Božju oskrnavio. Neće se to dogoditi kao što se nije ni do sada dogodilo. To svjedoči ovi likovi koji su otkriveni u prošlom vijeku. To svjedoči i sve ono što se sa ovom svetinjom događalo i sa ovim gradom kroz vjekove. Ono što je Božje, Božja ljepota je neizbrisiva, neuništiva, a i čovjek je, svako ljudsko biće je slika te božanske ljepote. Naročito djeca tu božansku ljepotu zrače sobom, ali svaki čovjek, svako ljudsko biće je ozareno tom božanskom ljepotom. A ovakve svetinje, kao što je ova 1000-godišnja svetinja, ona je svjedok i čuvar te ljepote, ljepote ljudske duše, ljudskoga uma, ljudskoga srca i priziv na preobražaj svakoga ljudskoga bića tom božanskom ljepotom koja se ovdje projavila.
Zato i ovo večernje koje služimo ovdje večeras, to je zaista blagoslov svima nama i priziv da i mi se obučemo u božansku ljepotu, u onu vrlinu, u vjeru koja se temelji na onom krajeuglavnom kamenu koji je Hristos Gospod, koga je rodila presveta Djeva kao hljeb života koji je sišao s neba, da se hranimo njime i da kroz njega zadobijamo život vječni. Ovdje na ovim prostorima Kosovo-Metohijskim toliko je te ljepote se kroz vjekove projavilo. Ne samo u hramovima i u živopisu, nego prije svega u bezbrojnim ljudskim bićima koje su se ovdje rađala i koja se hranila tim hljebom života. Zato je ovaj prostor živonosni prostor. I ako ga nazovemo i grobom, to je grob koji je izrastao iz onoga Hristovoga groba, Jerusalimskoga, kao što je i onaj zavjet koji pripada nama kao narodu, Kosovski zavjet, nije ništa drugo nego je produžetak Novoga zavjeta. Dakle, ta ljepota je ono što je ukrasila, ljepota svetih Božjih ljudi, ljudi vjerni toj božanskoj ljepoti. To je ono što je ukrasilo ove prostore i zato se oko njih otimaju ljudi, zemaljski narodi, neprekidno. I već skoro 700 godina ta borba oko ovih prostora traje. Neka bi to bila borba upravo oko te božanske ljepote i dobrote koja je ovdje se projavila, posvjedočila i zapečaćena mučeničkom krvlju bezbrojnih pokoljenja i ljepotom divnih svetih Božjih ljudi. Mi smo danas proslavili svetoga Joanikija Devičkoga, jednog od najčudesnijih ljepotana Božjih ovih prostora, koji je skrivao se u onoj pustinji, ali evo ono što ne može se svetionik sakriti, nego se iznosi na policu da se vidi, da zrači, da sija i da obasjava. Tako i ova svetinja zrači i sija i obasjava i daj Bože da se ljepota ove svetinje ugradi u svako biće koje živi u ovome gradu, koje je živjelo, koje živi i koje će živjeti. Da se takvom ljepotom Božjom, ljepotom Božjega lika i presvete Djeve, vrlinom, vrlimskim življenjem, onom blagom viješću koju je presveta Djeva rodila i donijela, da se njome obraduje svako stvorenje koje se rađa i oni koji se rađaju ovdje i hrane se ovim zemaljskim hljebom i oko njega se otimaju, daj Bože da se otimaju oko toga hljeba nebeskoga, Božjega hljeba koji silazi s neba, toga hljeba koji ne produžuje ovaj zemaljski kratki život, nego daruje vječni i neprolazni život, život nevječnoga carstva nebeskoga. Zemaljsko je zamalena carstvo, to je osnovna istina ovoga zavjeta koji je ovdje sklopljen sa živim Bogom ovoga naroda, a nebesko je carstvo uvijek i do vijeka, zato i car Lazar volede carstvu nebeskome, zato i svi oni časni i čestiti ljudi koji su ovdje živjeli, bez obzira kome narodu pripadali, oni su čeznuli za tim hljebom besmrtnim, vječnim, neprolaznim. Jer onoga trenutka kad se čovjek odrekne toga hljeba, onda je on osudio sebe na smrt i na prolaznost, onda ova zemlja postaje vodenica smrti, kako je govorio jedan od sasuda Božje blagodati našega vremena, otac Justin Ćelijski.
vodenica smrti, a život i zemlja i svaki pedalj zemaljski, a posebno ovi pedi ovdašnji, oni su prizvani da budu ne vodenica smrti, nego radionica vječnoga, besmrtnoga života, mjesto gdje se zemaljski hljeb preobražava u hljeb života, u tijelo i krv Hrista Boga, i mjesto gdje se ljudi pričešljuju toga hljeba života da bi od smrtnih postali besmrtni, od prolaznih neprolazni. Dakle, evo živoga svjedoka, i zato nije čudo da je taj zapisao, susrevši se sa ovom ljepotom na turskom jeziku, te riječi: zenica oka moga je mjesto gdje obitava ljepota tvoja. Primi nas u dom tvoj, zapisao i on. Evo, i mi se molimo da nas Gospod primi i sva pokoljenja buduća da primi u ovaj dom Božji, ovo sveto Božje mjesto, i da ono ostane i opstane, a i svi oni koji se njega dotiču kao haljine presvete djeve i njene ljepote, da svi oni zadobiju taj dar vječnoga i neprolaznoga, besmrtnoga života i hranjenje tim hljebom života i ukrašavanjem tom ljepotom koja je vječna i neprolazna, molitvama presvete djeve i svih svetih ovoga svetoga grada i svih svetih ovoga prostora Kosovo-Metohijskoga i cijele vaseljene. Gospod da pomiluje i da spase sve ljude i sve zemaljske narode, a posebno da Gospod pomiluje i spase one ljude i narod koji živi ovdje u ovome gradu, da ga ukrasi tom ljepotom, tom božanskom ljubavlju, bogoljubljem istinskim i bratoljubljem, na kome se gradi nebo i zemlja i ljudsko biće i ljudska istorija. Bogu našemu divnome, u svetima svojim mučenicima, predivnome u presvetoj djevi, predivnome i čudesnome u ovoj ljepoti Božjoj, neka je slava i hvala u vjekove vjekova. Amin.